Danas je 25. dan izvlačenja dobitnika kviza Kaj je kaj. 15. je ožujak, sve vas lijepo pozdravljam, a vi mene? Da. Dobro. Danas nam izvlače Gabi Elvedin. Gabi, dobro protresi kutiju. Ok, odveži. Makni poklopac, promiješaj rukom i izvuci prvog dobitnika. Srediti drugi B, Emanuela Petrović. Pljesak! Idemo iz višeg razreda Elvedine. Znači, rješenje razred. Treći A. Treći A. Drugi B. O, danas ih ide. Sedmi B, urediti Matea Štenberger. Pljesak! Vidimo se u ponedjeljak, ljudi, bye bye!